Marko je imao sve, dobru plaću, lijep stan, skupi auto. Radio je od jutra do mraka, mislio da gradi budućnost. Onda, u jednom trenutku, sve se srušilo. Firma je propala, dugovi su ga progutali, prijatelji su nestali, ostao je bez ičega. Prvi put u životu nije znao što dalje. Jednog dana sjedio je u parku, gledao ljude kako se smiju, kako uživaju u malim stvarima, djeca koja trče, starac koji hrani golubove, mladi par koji se drži za ruke. Tada ga je pogodilo. Cijeli život sam jurio stvari koje su me činile praznim. Počeo je ispočetka. Radio je manje, ali je svaki trenutak cijenio. Umjesto skupih stvari, skupljao je uspomene. Umjesto lažnih prijatelja, našao je one koji su tu i u najgorim trenucima. Shvatio je ono što mnogi nikad ne shvate. Život nije u stvarima, nego u ljudima. Nije u utrci, nego u miru. Nije u novcu, nego u trenucima koje nikad ne možeš kupiti.